Ući u nastambu slonova, kavez divljih mačaka ili svaki dan biti u blizini nosoroga i ne bojati ih se, svakako ne može svatko. No akter u naše sljedeće priče, to je bilo svakodnevica gotovo 40 godina. Timaritelj Marijan sada je pred mirovinom i jedan je od zaposlenika Zagrebačkog zoološkog vrta s najdužim radnim stažom. Zašto ga zovu dobrim duhom vrta, zna naša Jelena Prpoš. Počelo je spontano. Tražili su čovjeka, javio su se na oglas i ostao. U gotovo 40 godina radnog staža, ovom timaritelju srce najviše zaigra kada se prisjeti vremena provedenog uz slonicu Sumu. Bila je to njegova mezimica o kojoj je brinuo sve do njezine smrti. Punih 26 godina. Prvi put u slonu. Da, direktno kod njega u boks. Ja mislim da većeg izazova nema. Slonu ne možeš pričati ako on osjeti da se ti bojiš. Više je osjećao strahopoštovanje i divljenje, a bilo je i mnogo smijeha. Pogotovo onda kada bi Suma s urlom skupljala novčiće u zamjenu za kikiriki. Svaki rastanak od nje za Marijana je bio težak. Toliko smo ju voljeli, a i ona nas je dosta voljela, pogotovo kad je počeo rat. Otišao sam na ratište i kad sam se vratio, to je bila ljubav. Na prvi pogled opet. Slonova u Zagrebačkom zoološkom nema od Sumina odlaska, već 14 godina. Nedovoljno je prostora za dostojanstven život ovih životinja. Zato, nakon što im se napravi nastamba, uz ust stižu i žirafe. I to jedna ugrožena podvrsta. Nema ljepših dana u životu svakog zoološkog vrta, kad nam se rodi zdravo, vitalno i ovako prekrasno mladunče, naša mala zebrica. Već se igra, trči, naganja sa sestrom koja je starija 2 godine od nje, tata ju malo ignorira, siše dobro. Mladunaca ima i među merkatima koji se posebno razvesele Marijanu kada im donese omiljene crve. Nekad se hrana raznosila kočijama. Dobro to zna Marijan kojem je to bio jedan od prvih zadataka. Manje zgrada je bilo, puno više životinja. Sada je više to dotjerano, uređeno. Prije bilo kako je bilo, kako je moglo biti. Količinski je bilo puno više hrane prije nego sada, da, jer bila sve prirodnija hrana. Od svih životinja koje je timario, a bili su to uglavnom veliki sisavci, najviše vremena da se na njega naviknu trebalo je nosorozima, koji su u zoo došli iz divljine. On je bio od najvećeg divljaka do najboljeg. A može poći po zoo ako životinja nervozna, ne prilagodiš se k njoj. Prvo morate voljeti životinje, morate naravno imati i znanje i nemati straha, pogotovo kad radite sa divljim životinjama, ali naravno uz nužan oprez im pristupati. Nakon godina provedenih uz nosoroge i slonove, na red su došli antilope, tapiri, manji sisavci. Nema kutka i životinje s kojima ovaj dobri duh vrta nije upoznat. I svi redom će mu po skorašnjem odlasku u mirovinu nedostajati. Vrlo vrijedan čovjek koji ima iznimno dobar odnos sa životinjama, je jedan krasan čovjek koji će nam svima nedostajati onako dnevno, ali ćemo se potruditi dovoditi ga kao i druge djelatnike koji su u penziji da nas češće posjećuju. U zasluženoj mirovini Marijan će uživati u društvu unuka, a do navršenih 60 godina ostaje raditi na porti zoološkog vrta. Ondje je posljednjih godinu dana. To je mirnije radno mjesto, a ipak dovoljno živo uz sva vedra sjećanja na dane timarenja u zagrebačkom Maksimiru.